dolazi sa Omića, Zekonja, trogodišnji šampion Grmeća u srednjoj kategoriji. Dignite ruku, Omići, da vas vidimo, želimo vam sve najbolje. Zamolavam Ramiza Sadića da uđe u arenu i da dodijeli onaj veliki PR familiji Omić zato što je njihov bak zaslužio to što sad treba da Omići prime. A to je kad smo mi zvali Zlatni rog. Adi se! De malo, gospođo! U svoje ime i u ime organizatora kluba uzgajivača ljubitelja Morskog baka, u ime ove sve publike koja te cijeli i voli, dodjeljujemo ti pehar, zamoljavam Ramiza Šadića da priđe i da uruči ovo prestižno priznanje familiji Omić. Kao što je rečeno, pristupamo svečanom uručenju pehara za Zlatni rog, dobitniku trostrukog šampiona pobjede Grmeća. Gospoda Omić sa svojim bikom, možemo li ga pozdraviti jednim velikim aplauzom, publiku na gradu. Tako je, Omiću, zaslužio si to. A gospodin svečano će uručiti gospodin Šadić Ramiz. Tu je negdje na prilazu, prilaznom mjestu, uručit će peharu trajno vlasništvo. Ovo je veliki pehar, ovo je veliko priznanje, ovo je nešto što rijetko ko zasluži. Imali smo Kučkovići, Dajeta, Mehe, Čuče i ne znam ko je još sve dobivao te pehare. Ali evo mi, organizator Grmeća, u ovome trenutku u familiji Omić uručujemo ovaj pehar u trajno vlasništvo. Pehar u trajno vlasništvo. Pozivam Ramiza Šadića. Šta je, gdje nam je Ramiz? Ele se mo nosi ti, nema Ramiza, Bog zna gdje. Imajmo malo strpljenja. Evo, evo, podloge malo. To šampioni zaslužuju. Tako, Mehmede. Slikati trogodišnjeg šampiona Grmeća u vlasništvu Adisa Omića. Ali za sve je to najzaslužnija Šemsa Omić, pozdrav veliki broj!